Janko Stjepušin. Janko Stjepušin, tvorničar glazbala, učitelj plesa, vlasnik tiskare i nakladnik. Rođen 1861. godine u Petrinji, živio i radio u Petrinji i Sisku, te pred kraj života u Zagrebu gdje je umro 1946. godine. U Sisku vodi trgovačku radnju i bavi se izradom glazbala, prvenstveno tamburice. Radio je na promicanju kulturnog života Siska i okolice, osnovao je Taburaško društvo u Prelošćici 1893. A kao učitelj plesa u plesnim vještinama podučavao je mlade iz Siska, Petrinje, Gline i Kostajnice i drugih mjesta od 1890. do 1925. Uz radionicu glazbala 1900. utemeljio je tiskaru koju u vlastitoj nakladi izdavao prvi hrvatski tamburaški zbornik Tamburicu. Na njegov poticaj u Zagrebu je 18. kolovoza 1907. godine održan prvi hrvatski tamburaški sastanak. Svoje obrazovanje kao učitelj plesa stekao je na Visokoj školi plesne umjetnosti u Berlinu 1890. godine. Kao glavnom i odgovornom uredniku tamburice, posebnu pomoć mu je pružio Milutin plemenuti Farkaš, koji je usput i tvorac sistema granje tamburice, po kojem su i nazvane tambure Farkašice, koji su u to vrijeme proizvodili svi graditelji tambura. Često kao dodatak tamburice izlazi više značajnih glazbenih priloga, kao na primjer Uputa u Bugariju 1909. Balalajka i Tambura 1909. o dirigiranju za tamburaše. Značajna priznanja za populariziranje plesne umjetnosti Janko Stjepušin dobio je Amsterdamu, Rimu, Bukureštu, Pragu, Londonu. Janko Stjepušin bio izuzetna osoba društvenog života u Hrvatskoj krajem 19. i početkom 20. stoljeća. Uz dosad navedeno, među prvima je koji je rade na utemeljenju biciklističkog društva u Sisku 1893. godine. Bavi se svakovrsnom trgovinom, ponajviše sjemena cvijeća, voća i povrća, što je nabavljao iz Francuske i Njemačke. Nema sumnje da Janko Stjepušin kao jedan od najpoznatijih tvorničara tambura, jedan od najboljih učitelja plesa i promicatelja hrvatske glazbene umjetnosti, zaslužio mnogo više u hrvatskoj glazbenoj literaturi nego što mu se danas pridaje. Tamburaški orkestar Janko Stjepušin, Martinska Ves, noseći ime ovog slavnog čovjeka, pokušava na svoj način očuvati i podsjećati na njegovo ime i djelo. Hvala lijepa Maji koja nas je upoznala kratko sa životom Janka Stjepušina, a Maja je rekla prije nego što je ovo započelo, imam malu tremu, pa vas ja sada molim, pozdravimo Maju još jednom i bez obzira što ja godinama radim ovaj posao, kao što i sami znate, na početku svake svečanosti, a posebno značajne poput ove večeras, i sama imam tremu, pa pozdravite i mene. Snovi viđeni zatvorenih očiju mogu se i zaboraviti. A pravi su oni koji dolaze kada su oči širom otvorene i srce je spremno slijediti ih. Sretan rođendan, i to 10. jubilarni, tamburaškom orkestru Janko Stjepušin, Martinska Ves. Oni slijede svoje snove. Mladi ljudi slijede snove onih starijih i imaju mladog voditelja, gospodina Ivana Klekovića. Pa pozdravimo ih i čestitamo im još jednom rođendan. A da cijenite njihov rad, potvrđujete i svojim dolaskom na ovaj svečani koncert, rođendanski koncert u povodu 10 godina rada. Netko će reći amaterizam, što zapravo i rad ovog tamburaškog orkestra i jest, no vjerujte, teže je održavati na životu amaterizam nego profesionalizam. Jer uz amaterski rad ovi mladi ljudi idu u školu, oni malo stariji rade,
Neki su i u mirovini, ali su neumorni u svom entuzijazmu prenošenja tradicije i ljubavi prema tamburaškoj glazbi i tamburaškom instrumentu na generacije koje dolaze. Zato im možemo samo još jednom reći veliko hvala i čestitati im rođendan. Rekla sam isto tako Maji prije početka da mi je najzahtjevniji dio posla pozdraviti one koji su se pridružili svečanosti, bez obzira o kojoj se svečanosti radilo. I onda se ponekad dogodi da nekoga izostavite, nekoga preskočite, nenamjerno uvijek. Pa ukoliko se to dogodi u nastavku kad vas krenem sada pozdravljati, nemojte zamjeriti, ali mi je veliko zadovoljstvo i od sveg srca pozdravljam ovdje prije svega domaće ljude, roditelje, djece koja su članovi tamburaškog orkestra Janko Stjepušin, Martinska Ves, roditelje koji nemaju djecu možda u ovom tamburaškom orkestru, ali daju podršku ovoj djeci, njihove učitelje, a posebno ću evo sada odmah uvodno pozdraviti ravnateljicu osnovne škole Braća Radić Martinska Ves, Vericu Pleša, jer je ovo prostor ove škole dom, drugi dom ovoj djeci koja marno rade i uvježbavaju za ovakve i slične događaje. Pa onda veliki pozdrav svima njima. Cijela ova priča događa se u općini Martinska Ves, naravno ovdje je načelnik općine Stjepan Ivoš. Martinje, blagdan svetog Martina, biskupa, zaštitnika ove općine, zaštitnika ove župe, s nama je i župnik župe svetog Martina, biskupa Ivica Šimunović. Dobar večer i vama i dobro nam došli. Predstojnica katehetskog ureda Sisačke biskupije, sestra Smilja Čirko, nakon godina i godina pozivanja da dođe na jedan od ovih koncerata ovdje u Martinsku Posavinu, ove godine je odlučila jer je rođendanski koncert. Pa dobro vam večer i dobro nam došli, a uz sestru Smilju Čirko je i sestra Emila Landek. Hrvatski sabor kulture kao nositelj kulturno-umjetničkog amaterizma na području Republike Hrvatske okuplja unutar svojih redova zajednice kulturno-umjetničkih udruga, a tu zajednicu ima i Sisačko-moslavačka županija. Njezina predsjednica je Ivanka Roksandić koja nam se pridružila u ovoj večeri. Dobra večer i vam. Brojni među vama bit će prozvani imenom i prezimenom večeras ovdje jer ste vi oni koji dajete podršku ovom tamburaškom orkestru Janko Stjepušin. Pa ću ja sada samo još pozdraviti predstavnike svih udruga, predstavnike kulturno-umjetničkih društava, predstavnike Bošnjačke nacionalne zajednice, sve drage i dobre ljude koji su došli ovdje kako bi zajedno s tamburaškim orkestrom Janko Stjepušin proslavili rođendan. Još jednom dobra vam večer i dobrodošli jer znam da jedva čekate zvuk tamburice. Ja ih moram prvo najaviti jer to je strašno važno. Mislite da je ovo strašno važno? One vam se zovu Leonora, Lorena, Matija i Žana Marija. Najmlađe su članice tamburaškog orkestra Janko Stjepušin, Martinska Ves. Dajte mi puno potporu. Thank you.
djevojčicama, najmlađim članicama Tamburaškog orkestra Janko Stjepušin, Martinska Ves, molim vas, vi to možete puno bolje. Predsjedniku i dirigentu Ivanu Plekoviću javio se gospodin Ranko Tutorić, kamerman i fotograf, i napisao: prijatelju Ivane i poštovani tamburaši, čestitam na jubilaju postojanja, rado vas se svi usjećamo s vaše gostovanja u Banja Luci i od našeg boravka u Martinskoj Vesi. Hvala gospodinu Ranku Tutoriću. A dirigent i predsjednik Tamburaškog orkestra Janko Stjepušin uručit će zahvalnice za 10 godina sviranja u Tamburaškom orkestru Janko Stjepušin, pa molim da nam se pridruži Stjepan Žarinčić. Matija Brlečić. Dorijan Vuga. Karlo Vuga. Ivan Repač. I Matej Lovrečić. 10 godina zajedno i zajednička fotografija, još gospodin dirigent sa dečkima. I čestitamo. Čestitke još jednom na kontinuiranom radu i sviranju u orkestru. A nama su u goste došli članovi kulturno-umjetničkog društva Matija Gubec iz Gornje Stubice. Društva osnovanog 1979. godine, društva koje njeguje izvorni folklor stubičkog kraja, pjesme, plesove, običaje i naravno narodnu nošnju. Ističu turneje po Francuskoj, Portugalu, Španjolskoj, Švicarskoj, Njemačkoj, Sloveniji, nastupe na međunarodnoj smotri folklora u Njemačkoj. Nastupi na brojnim kulturnim manifestacijama diljem Hrvatske. Naravno, međunarodna smotra folklora u Zagrebu, Vinkovačke jeseni, Pitomača. Tamburaški orkestar ima 20 članova. Dirigentica je, pozdravimo je, profesorica Marina Pakelj. Široki repertoar kajkavskih popevki, tradicionalnih melodija i evergreena. Prije nego što započnemo uživati u programu koji su nam pripremili, pročitat ću i pozdravnu poruku. Poštovanom i dragom prijatelju, voditelju Tamburaškog orkestra Janko Stjepušin, gospodinu Ivanu Plekoviću, s obzirom da moje zdravstveno stanje nije dobro, nisam u mogućnosti sudjelovati na vašoj velikoj svečanosti kao solist u pratnji svog dragog Tamburaškog orkestra Matija Gubec. A sve u čast obilježavanja vrijedne 10. godišnjice rada. Koristim priliku da vam se zahvalim na pozivu, da vam od srca čestitam na upornosti i entuzijazmu. Puno lijepih riječi uputila Višnja Škudar. Hvala joj lijepo. Neću govoriti autore. Nabrajati previše. Reći ću da je većinu pjesama obradila upravo voditeljica Tamburaškog orkestra Matija Gubec iz Gornje Stubice. Ali ću vam reći da ćete sve jednu pjesmu moći pjevati zajedno s njima. Oko jene hiže, da sam ti s vlasima vezala roke, stavi svjetiljku u prozor i neću dalje. Idemo se iznenaditi i uživati. Dobro nam došlo.
Se steklo vinje za
tebe, a te bude u taj sitni smak. Snene žice ponovno te grle, pa ti nižu bisere bora. Bijeli jastuk, trepavice crne, a na prozor puca zvijezda. Kad ti pjesma postelju razgrne, bit će zvijezda iza Đerdan tvoj. Stavi svjetiljku prozor, kada čuješ pjesme glas, kada vidiš tko ti ide, siđi dolje među nas. Stavi svjetiljku prozor, makni firanke na čas, da te žice bolje vide, da ti takne svaku glas. Uči neva, pekazne su česme, a na prozor za zvijezda broj. Kad ti pjesma postelju razgrne, bit će zvijezda iza Đerdan tvoj. Noć je vrela, presahne su česme, tako kapi listaju na dnu. Kad si žedna, napise iz pjesme, kad ih trebaš, tamure su tu. Stavi svjetiljku u prozor, kada čuješ pjesme glas, pa kad vidiš tko ti ide, siđi dolje među nas. Stavi svjetiljku u prozor, makni firanke na čas, da te žice bolje vide, da ti taknem svaku glas. Da te žice bolje vide, da ti taknem svaku.
Tak je lepe, kaj si znova došla, kaj rad mene duh si prešla put, kak da si mi hižu sim donesla, još da mogu i popeku ću. Tu idi nikdar za me lepe bilo, kaj kome tuđi sve bil brat, kaj je zjapom niz ga pozabila. Odaj povedaj se vištela zna. Stiha, stiha, povedaj mi mati, kak je v kraju, kak pajdaši si. Živjeli kak brati, tuj mu svetu, tak pak nikdar mi. Tam smo lepe živjeli kak brati, tuj mu svetu, tak pak nikdar. Da si mi hižu sim donesla, još da mogu i po peku ću. Stiha, stiha, povedaj mi mati, kak je v kraju, kak pajdaši si. Tam smo živeli kak brati, tuj mu svetu, tak pak nikdar mi. Tam smo lepe živeli kak brati, tuj mu svetu, tak pak nikdar. Dve reči za
Voditeljica, profesorica Marina Pakelj, hvala vam lijepa. I solisti, Daniela Salar nam je pjevala Oko jene hiže, Luka Bokun Stavi svjetiljku u prozor, a u završnici evo ovog prekrasnog dijela programa koncerta Ivana Haramustek. Pozdravimo ih još jednom. Ovakav rođendanski poklon svatko bi poželio, pa hvala još jednom Tamburaškom orkestru Kuda Matija Gubec, Gornja Stubica. Naravno da će u nastavku ove večeri uživati slušajući i sve druge sudionike u programu, a mi ćemo se, odnosno Tamburaški orkestar Janko Stjepušin, zahvaliti onima koji već 10 godina daju punu podršku radu ovog orkestra. Nisu svi večeras mogli biti na koncertu, ali ćemo naravno i njih imenovati i zahvaliti se biskupu sisačkom monsignoru Vladi Košiću, županu Sisačko-moslavačke županije Ivanu Celjaku, a pozvat ćemo načelnika općine Martinska Ves Stjepana Ivoša i reći hvala. Hvala lijepa i načelniku i općini Martinska Ves. Pozvat ćemo ravnateljicu osnovne škole Braća Radić Martinska Ves, Vericu Pleša. I vama hvala. Hvala osnovnoj školi Braća Radić, Martinska Ves i ravnateljici Verici Pleša. Hvala i Vlasti Mesić, Neli Kušanić, Ružici Čakširan, Marku Klaku, ne znamo je li ovdje,
a pozvat ćemo predsjednika vatrogasne zajednice Sisačko-moslavačke županije i reći hvala, Mijo Vrlečić. Hvala i Miroslavu Golubu, Maji Šikić, Darku Lipovcu, Juraju Žarinčiću, Ivici Repaču, Antoneli Žugaj, Udruzi hrvatskih veterana i dragovoljaca Domovinskog rata općine Martinska Ves, Zlatko Petković. Hvala, hvala. Zahvala Pavao Anić, Helena Filipović, obitelj Ščrbak. Je li nam netko iz obitelji Ščrbak ovdje? Valentina i Marinka. Mirjana Ivičinec. Sead Sedić, Županijsko vijeće Bošnjačke nacionalne manjine. Ovdje je, hvala na podršci i na suradnji. Hvala. Je li došla Mirjana Ivičinec? Je. Hvala i Mirjani Ivičinec. Zahvala i župniku Župe Prelošćica Ivanu Ćoriću, tamburaškom orkestru Ratimir Prosoli Popovača, TV mreži, nogometni klub Mahovo, zajednica kulturno-umjetničkih udruga Sisačko-moslavačke županije, zahvala zajednici kulturno-umjetničkih udruga Sisačko-moslavačke županije. I hvala gospođi Ivanki Roksandić. Ivica Dadović, općina Mala Subotica, načelnik Valentino Škvorc, profesor Dražen Varga, profesor Ivan Kršek, profesor Ivan Rizmaul, meni naknadno, kako ću sad svoje ime pročitati, ovdje piše Carmen Valenta. Daj mi, molim te, pokaj. Svi znate da bez nje nema ništa i onda vas ne mora vas iznenaditi što ćemo je ona. Hvala lijepo.
sastoji u proizvodnji. Hvala lijepa svima koji su do sada davali punu potporu Tamburaškom orkestru Janko Stjepušin Martinska Ves i naravno svima onima koji će to nastaviti činiti i dalje. Pozdravimo ih još jednom i pozovimo nove koji su u ovoj večeri zapravo zaključili da mladim ljudima treba dati punu potporu. Godinama prateći rad kulturno-umjetničkih društava ili folklornih ansambala ili izvornih folklornih grupa, a na području Sisačko-moslavačke županije doista ih je puno, više od 80 kulturno-umjetničkih društava. Neki rade malo vrijednije, neki malo manje, ali u svakom slučaju važno je da se čuva to bogatstvo i ta raznolikost. Moram popit malo iz one boce. Primijetili smo da mladi tamburaši kada nauče svirati u kulturno-umjetničkom društvu otiđu u svoje bendove jer odlaze na fakultete, odlaze na daljnje školovanje, ali srećom uvijek dolaze mladi, novi ljudi koji sviraju tada u kulturno-umjetničkim društvima. No vrlo je lijepo kada mladi ljudi koje je profesor Ivan Kleković naučio svirati tamburicu i kada imaju svoj bend, dođu na jedan rođendanski koncert kako bi pokazali da je ovaj čovjek njih naučio svirati, a kako oni sada zabavljaju druge. Pa pozdravimo naše drage prijatelje iz Petrinje, tamburaški sastav Falk. Mladići, dobro nam došli. Prijatelji moji, zbog tebe sam to što jesam i od života sve mi uzmite. To su pjesme koje ćemo slušati u nastavku ovog rođendanskog koncerta Tamburaškog orkestra Janko Stjepušin Martinska Ves. Evo prođe duga godina, da tambura tvoja ne svira. Ne čuju se zvonki zvuci kao praborci, kada selom prođu svatovi. Ja na berdi, a ti na vas primu, zore smo dočekali mnoge, grli smo cijele noći naše tambure, kao da su lipe divojke. Dani prolaze, ja tebe često sjetim se, prijatelju moj. Znam da nose te nebom bijeli anđeli, prijatelju moj. Iako postoje oni drugi svjetovi, nećemo skupa ja i ti tambure zasvirati. Iako postoje oni drugi svjetovi, opet ćemo skupa ja i ti tambure zasvirati. Prsti me nisu slušali i tambure naše stare dušu imaju, kad je žalost ne sviraju. Svi su htjeli, učini smo tako, neki ona legne pokraj tebe, umjesto zlatne harpe malih anđela, svira koja tambura. Dani
prolaze, ja tebe često sjetim se, prijatelju moj. Znam da nose te nebom bijeli anđeli, prijatelju moj. Iako postoje oni drugi svjetovi, opet ćemo skupa ja i ti tambure zasvirati. Iako postoje oni drugi svjetovi, opet ćemo skupa ja i ti tambure zasvirati. Ma opet ćemo skupa ja i ti tambure zasvirati. Su pjesme pune tuge, nije za nas bilo sreće, sreća je za ljude druge. Nije za nas bilo sreće, sreća je za ljude druge. Zbog tebe sam to što jesam, ajda Bog je tako htio. Pa me znaju svi bitaši, kod njih sam zbog tebe bio. Zbog tebe sam to što jesam, valjda Bog je tako htio. Pa me znaju svi bitaši, kod njih sam zbog tebe bio. Kako će me život jedno iznad neba postaviti, tko će žice popraviti, pjesmu tebi zapjevati. Tko će žice popraviti, pjesmu tebi zapjevati. Zbog tebe sam to što jesam, valjda Bog je tako htio. Pa me znaju svi bitaši, kod njih sam zbog tebe bio. Zbog tebe sam to što jesam, i valjda Bog je tako htio. Pa me znaju svi bitaši, priče noća sjetio, što je otac davno pričao, da je tu u selu živio mladić koji ništa nije imao, majku svoju nikad nije vidio. Otac ih je sve na noge podigo, na život se nije žalio. Kad bi bilo teško, on je pjevao,
sestre i bez brata, al bez duše čovjek ne može. Kažu i sna prenule, suho zlato one su mu nudile, on im reče duša se ne prodaje. Čovjek ne može, od života sve mi uzmite, samo duću ne bojte, jer može se i bez zlata, i bez sestre, i bez brata, al bez duše čovjek ne može. Al bez duše čovjek ne može. Jezus Kristus, kak sme žedni, žedni. Jezus Kristus, kak sme žedni, žedni. Jezus Kristus, kak sme žedni, žedni. Dosta, dosta, jege miša nebu dosta, dosta, jege miša nebu dosta, dosta, spili bumo bar još dva, spili bumo bar još dva. A vjerujem kako su ovi prekrasni mladići i tamburaški sastav Falk iz Petrinje doista zaslužili spiti, i to ne jedan ili dva gemišta, nego i više njih, ali ipak umjereno. Ipak smo obilježili Martinje, imali smo i obilježili dan općine Martinska Ves, blagdan zaštitnika Svetog Martina, a i danas nam je 10. rođendan, pa zašto ne bi spili jenega gemišta. Pozdravimo još jednom tamburaše iz Petrinje. A kad sam već spomenula da je općina Martinska Ves obilježila dan svoje općine različitim programskim sadržajima, jedan od njih je i ova značajna obljetnica rada tamburaškog orkestra Janko Stjepušin, koji će nam se uskoro pridružiti ovdje u ovom prostoru, jer će nas počastiti i svojim programom. Na svečanoj sjednici općinskog vijeća općine Martinska Ves dodijeljena su priznanja, priznanje za životno djelo i dvije godišnje nagrade, a jedna od te dvije godišnje nagrade, evo ovdje to možete i pročitati, dodijeljena je tamburaškom orkestru Janko Stjepušin Martinska Ves za 10 godina kontinuiranog rada, ali i za onaj rad prije nego što su se nazvali tamburaškim orkestrom Janko Stjepušin. Oni će, naravno, u završnici ovog glazbenog dijela programa rođendanskog koncerta počastiti nas bogatim programom. Topusko u srcu pjeva Antonela Žugaj. Tajna najveća pjevaju Antonela Žugaj i Dominik Štefančić. Ruski ples ćemo imati prigode čuti u instrumentalu, naravno, harmonika Luka Ružić. Kuća mala, kuća sirotana pjeva Dominik Štefančić. Ti si moja ljubav stara pjeva Antonela Žugaj. Posavina uvijek Hrvatska je bila pjeva Andrea Tominac.
Bit će tu i valcera, bit će tu svega. Uživat ćemo, naravno, u tamburaškom orkestru Janko Stjepušin, Martinska Ves. Ali ja vas molim da prije početka pozdravimo čovjeka koji je mnoge među ovim tamburašima naučio titraje prstiju po tamburicama. Sjećam se u jednoj knjizi, i to sam možda prije 25 godina i rekla na nekoj od pozornica, ima rečenica: nagonsko traženje leži u nemirnim djetinjim prstima. A kad ti djetinji prsti počnu prebirati po žicama tamburice, rezultat ćemo čuti za koji trenutak. Maestro Ivan Kleković. Thank you.
zvuk razudi po svijetu, daleko od roda i svog doma. Svakome je u mislima bilo toplo nježno materino krilo. Svakome je u mislima bilo toplo nježno materino krilo. Opet će se tamo naš barjak biti, živjet će Hrvati, Hrvati ponositi. Topusko će uvijek naš barjak biti, živjet će Hrvati, Hrvati ponositi. Želi biti gdje se zora uvijek suncem rađa, strepi tijelo i srce i duša. Oj, Topusko ti grade Hrvata, strepi tijelo i srce i duša. Oj, Topusko ti grade Hrvata. Opet će se tamo naš barjak biti, živjet će Hrvati, Hrvati ponositi. Topusko će uvijek naš barjak biti, živjet će Hrvati, Hrvati ponositi. Da si me uvijek lagala, a ja mislim neka dobro je, sve prolazi i to proći će. A ja mislim neka dobro je, sve prolazi i to proći će. Tebi dušo govore da po tuđe ideš prozore, oko mome ti ne dolaziš, iso kako mojim prolaziš, oko mome ti ne dolaziš, iso kako mojim prolaziš. Ti si moja tajna najveća, ti si moja ljubav jedina, niko nikog nije volio ko što dušo tebe volim ja. Ti si moja tajna najveća, ti si moja ljubav jedina,
niko nikog nije volio. Ko što dušo tebe volim ja. Aj reci mi moja ljubavi, hoćeš li me uvijek voljeti? Hoću dušo, hoću duše mi, bez tebe mi nije živjeti. Hoću dušo, hoću duše mi, bez tebe mi nije živjeti. Ti si moja tajna najveća, niko nikog nije volio, ko što dušo tebe volim ja. Ti si moja tajna najveća, ti si moja ljubav jedina. Niko nikog nije volio, ko što dušo tebe volim ja. Kožu dušo tebe volim ja.
nije lako živo živjeti kad se mladost potroši. Još je teže nekog voljeti, nekog ko te ostavi. Sjećam se njenih svatova, s tugom je gledala sve te ljude bogate, što je mladu odvode. Kuća mala, kuća sirotana, od ljudi se sakrila. Dvori bijeli, a u njima sama žena što me voljela. Kuća mala, kuća sirotana, od ljudi se sakrila. Dvori bijeli, a u njima sama žena što me voljela. Kad bi šorom prošao i zbrajao poraze, i kad nisam pitao za dane što prolaze, vidio sam lice ubelo prekriveno suzama, njega su zorom odveli, ona sama ostala. Kuća mala, kuća sirotana, od ljudi se sakrila. Dvori bijeli, a u njima sama žena što me voljela. Kuća mala, kuća sirotana, od ljudi se sakrila. Dvori bijeli, a u njima sama žena što me voljela. Thank you.
bila sretna samo s tobom. Još te sanjam, još mi ne daš mira, dok se mjesec na prozoru zlati. Tebe hoću, a druga te dira. Svi pitaju što te više nema, a ja šutim do priče mi nije. Želim čuti samo tamburaše, jer te volim kao nikad prije. Ti si moja ljubav stara, ti si dunja sa ormara. Zbog tebe se srce topi, nek mi suza oči sklopi i tambura nek mi svira. Moja ljubav stara, ti si dunja sa ormara. Zbog tebe se srce topi, nek mi suza oči sklopi i tambura nek mi svira. Zbog tebe se srce topi, nek mi suza oči sklopi, ti si moja ljubav stara. Thank you.
Ali ja mislim da ste njihovi zadovoljni. Ono što promakne našem uhu, nikako ne može promaknuti uhu maestra Ivana Klekovića. Mi apsolutno nismo primijetili da je ovo puno odstupalo, odnosno da je uopće odstupalo od one prvo nagrađene izvedbe na Požeškom dječjem festivalu. Sretan rođendan Tamburaškom orkestru, Janko Stjepušin, Martinska Ves, još jednom. Prije no što zahvalimo na sudjelovanju na rođendanskom koncertu i našim gostima iz Gornje Stubice i našim gostima iz Petrinje, ja ću reći, iako imate puno više, ali opet ne sve, jer doista na taj format letka nestane sve, reći nešto o Ivanu Klekoviću, voditelju Tamburaškog orkestra Janko Stjepušin, Martinska Ves. Inače, njegov prvi učitelj bio je pokojni Drago Primažić. S tamburom, točnije s basom ili s bajsom, proputovao je cijeli svijet. 45 godina rada s mladim ljudima koji su danas vrsni tamburaši. O nagradama ste već čuli, o jednoj, a bilo ih je puno, puno više. U prvom muzeju tambura u Slavonskom Brodu i jedinom takvom muzeju u svijetu ime je Ivana Klekovića, i to na popisu zaslužnih osoba u realizaciji postave tog muzeja, jedinstvenog u svijetu. Doista, drago nam je što ovaj čovjek iz Moslavine došao u Posavinu, jer se rodio 1949. godine u Strušcu. Moram to sad reći što mi je rekao. Kaže da je to bilo u prvoj polovini prošlog stoljeća. A uopće tako ne izgleda. Zahvaljujući radu s mladim ljudima, jer mladi su oni koji sve nas starije oplemenjuju. Zato hvala ovim mladim ljudima koji njeguju tu našu tradicijsku baštinu i uče svirati hrvatski tradicijski instrument tamburu. Na kraju ove večeri ja bih zamolila i maestra Ivu Klekovića da nam se obrati s nekoliko riječi, a potom ćemo se zahvaliti naravno i sudionicima u programu. Još jednom, gospodine Klekoviću, i vama sretan rođendan. Hvala na čestici za rođendan, ali nećemo reći koji je. To ne bi bilo lijepo. Svašta ste čuli, lijepoga, sve niste mogli čuti, niste čuli da je u 10 godina rada bilo cirka 800 proba, da je bilo 170 nastupa diljem Lijepe naše, posebno u Županiji i van naših granica. I prije svega, od tinjeđera postali su ljudi, čak i roditelji. Većina od njih radi, što mene posebno raduje, u ovoj teškoj situaciji, ali naša djeca su se snašla i većina radi. To se, nažalost, očituje i u našem orkestru, jer dečkih izvrsnih tamburaša jednostavno nema. Moja bol je veća što oni i nigdje ne sviraju. Znate, prekrasni dečki, ali ne sviraju. Moram na kraju se zahvaliti donatorima koji nas kroz sve vrijeme prate. OPG Pranjić, Vinarija Hrvljanović, Ministarstvo kulture, ponekad Mlini pekare. Skriveni u pozadini veliki doprinos roditelja
koji nas uvijek pomažu, koji još uvijek mogu upravljati svojom djecom da ih dovedu u naš orkestar. Hvala curicama koje su otvorile ovaj koncert večeras, jer to je njihova budućnost. Nadam se uspješna. Za uređeno i uredno vođenje financijskih poslova nakon Marka Klaka preuzela je gospođa Sunčana Ebr. Zahvaljujem općini Martinska Ves na plaketi u povodu 10 godišnjice orkestra. Zahvaljujem i našem županu, koji se opravdao da ne može doći, koji je također donator veliki i veliki brižnik za naše društvo. Zahvaljujem naravno vama svima koji ste došli, koji ste tako pozorno pratili naš program, naše goste jedne i druge. Zaista vam na tome hvala puno. Hvala onima, Karmen je spomenula nekoliko, ali došlo je poruke iz Veleševca, iz Hrastovice, iz Male Subotice, ljudi koji su nam donirali popravku basa. I bilo bi nebrojeno pohvala. Održali smo humanitarne koncerte, prikupili smo humanitarnu pomoć za Gunju. Mnoge od vas nisam ovdje spomenuo, ne zato što ne bi stali na papir. A taj papir košta, a načelnik mi je rekao da moram za ovaj koncert napraviti još jedan za iste pare. Mislim, u istim parama dva koncerta. Ja ću biti umjetnik kako ja to uspijem napraviti. I na kraju ću vam reći, tak dugo dok sam bedast i dok ne dođem k sebi, ja ću ovo raditi. Hvala vam lijepo. Hvala lijepa predsjedniku i dirigentu Tamburaškog orkestra Janko Stjepušin Martinska Ves Ivanu Klekoviću, koji će se sada zahvaliti i našim gostima. Tamburaški orkestar Kulturno-umjetničkog društva Matija Gubec Gornja Stubica. Hvala im na prekrasnom programu i pozivam da predstavnica ili predstavnik ovog orkestra dođe do gospodina Klekovića. Profesorica Marina Pagelj, hvala vam lijepa na prekrasnom programu. Hvala lijepa još jednom Tamburaškom orkestru Kulturno-umjetničkog društva Matija Gubec Gornja Stubica. Hvala naravno i Tamburaškom sastavu Falk Petrinja. Cijeli sastav pozivamo ovdje. Dečki, hvala. Koliko se sjećamo njihovog programa, nekakav gemištec su na kraju tražili. Ovo su dečki, da ne kažem, moj proizvod. Ali ne, to nije istina. Samo želim reći. Ja sam im dao prve korake. I ne mogu nikog ja naučiti svirati. To mora svako sam. Okay? Da se razumijemo, dečki, da pratite. Ovo je proizvod koji vi imate mogućnost. Ova trojica ovdje su bili inače stali članovi našeg orkestra.
a gospodin Ružić nam je već svirao na humanitarnom koncertu u Domu rafinerije. Hvala vam, dečki, živjeli! Hvala lijepa i tamburaškom sastavu Palk Petrinja, najstarijeg tamburaša. Pozivam najstarijeg tamburaša. Pepa! To je Pepa, najstariji tamburaš. Prvog nastupa ovih dečka, tj. Oni, neki, od prije 10 godina. Pepa, evo, ovo će ti biti uzbogljeno. Samo nemoj razbiti. Dunavko je to složio, zahvali Dunavko. Evo ga. I kako to obično biva, uvijek koncerti ovakve vrste motiviraju. Pa su tako motivirali i mene, a možete vidjeti da je ovo dopisano olovkom za vrijeme trajanja koncerta. I to je završnica za večeras koja ide ovako. Posavina, posavsko sunce. Posavina, Sava i posavska magla. Posavina i opet Sava, i plavi i hrani. Posavina, čamac i ribić. Posavina, zelena livada i guske. I opet Posavina, i vjera i crkva. I opet Posavina, narodno ruho. I opet Posavina, braća Radić. I još jednom Posavina, pjesma i tamburica. I tamburaški orkestar Janko Stjepušin. Hvala vam na pozornosti i do nekog novog susreta. Laka i ugodna noć. Moram to reći. Večerašnji program poduprli su, digni ruku, Patrik Mandić. Pa naravno, on valjda čuje, on je basista. I Matija Kolman, dakle bez njih dvojice ne bi išlo. Oni su Petrinci i hvala im puno. Hvala svima koji su večeras svirali i još jednom vama ugodna i laka noć. Vidimo se na božićnom koncertu 11. pojma, ne, čitat ćete. Hvala. Imat ćemo goste iz Zaprešića i ove domaće kod nas.